Još ćemo malo o ljubavi. Kad vam neke oči smetaju u školi, to je pravi znak da se nekog voli. A kad su te oči najljepše na svijetu, neki dečki žele zbog njih optrčati i planetu. Imamo mi i dečki ovdje koji pjevaju. Nema ih baš puno, zato molim jedan poseban pljesak za Filipa. Evo. Filip će nam odijati pjesmu koju odavno već pjevamo i uvijek je rado pjevamo. Anjine oči. Anja, čuli za tebe. Anjine oči.